I mješanku u Zrnu napustili su njeni vlasnici, a koju sreća posluži iz Šape gdje je pronašla privremeni dom, mogla bi put Beograda. Naime, gospođa Čkrkić putem interneta upoznala se s bjelovarskom Šapom i vidjevši fotografiju Zrne poželjela ju je udomiti. Podsjeća me na mog psa koji je uginuo pre 3 godine i ona me nekako strašno podsjetila na nju i zato sam došla. I dok se gospođa Mila odlučuje hoće li iz Zrna put Beograda, iza njezinih leđa još je 50-ak pasa koji čekaju udomitelja. Njihov privremeni dom je dvorište gospođe Marije, koja je uskočila društvu za zaštitu životinja Šapa, koje s napuštenim psima nije imalo kuda. Nalazimo se jako teško. Obzirom da grad malo daje, a mi imamo puno pasa, onda prosimo ko sirotinja najveća, ali tako. A gladna usta brojnih pasa svakodnevno treba nahraniti, a za njih 50-ak dnevno je potrebno oko 15 kg hrane. Svakako će im dobro doći i donacija mladih bjelovarskih hrvatskih liberala. Sve su ovdje volonteri i rade o svom trošku, jako im je teško uzdržavati sve te pse. A to je jedan od gorućih problema u gradu, jer zbrinjavanje pasa koji lute po cesti je velik posao i treba za to vremena i novaca. A u novcu se zasigurno ne može procijeniti činjenica kako je Šapa u posljednje 4 godine uspjela udomiti čak 700